27. studenoga 1862. godine utemeljeno je jedno od prvih velikih industrijskih poduzeća u Zagrebu. Skupina zagrebačkih trgovaca predvođena Vatroslavom Egersdorferom od gradskog je poglavarstva zatražila dopuštenje za otvaranje oberta tvorenja brašna i inih mlinarskih proizvoda u ovom gradu. Samo 2 dana kasnije gradska im je vlast izdala obertnicu, čime je započeo razvoj zagrebačkog paromlina. Prva zgrada s tvorničkim dimnjakom visokim 30 metara bila je izgrađena prema nacrtima arhitekta Janka Jambrišaka na tadašnjoj južnoj gradskoj periferiji, na Trnjanskoj cesti. Zapošljavao je 30 radnika i zahvaljujući dobrom poslovanju ubrzo je svoje proizvode plasirao i izvan granica Austro-Ugarske. Proizvodnja se još više povećala nakon elektrifikacije pogona potkraj stoljeća. Kontinuirani rast i napredak nakratko je zaustavio požar u kojem je svibnja 1906. godine taj mlin u potpunosti izgorio. Budući da su potrebe za brašnom bile velike, godinu dana kasnije pokrenuta je izgradnja potpuno novog kompleksa. Gradilo se prema nacrtima projektantske kuće Hennigsberg i Deutsch. Izgrađene su nova zgrada mlina i skladište, a godinu dana kasnije i armirano-betonska zgrada silosa. Radio ga je Josip Dubski, jedan od vodećih inženjera za armirano-betonske konstrukcije na području Austro-Ugarske. On je izradio i kupolu iznad crkve Svetog Blaža, koja je bila jedna od prvih armirano-betonskih kupola na svijetu. Mlin je bio u pogonu sve do novog katastrofalnog požara 1988. godine. Oko 2 sata iza ponoći radnici 3. smjene su primijetili vatru na 4. katu zgrade. Sami su pokušali lokalizirati požar, no iako su i vatrogasci brzo stigli, vatrenu stihiju više ništa nije moglo zaustaviti. Do jutra je svih 5 katova zajedno s krovom nestalo u plamenu. Zagrebački je paromlin, kažu, bio iznimno vrijedan kompleks industrijske arhitekture. Na zgarištu koje se još dimilo, stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture rekli su da se kompleks svakako mora restaurirati. Od tada se ništa nije napravilo. Konstrukcija, na veselje mnogih zainteresiranih za zemljište u gradskom središtu, sve više propada, a uskoro će vjerojatno i posve nestati.